Jedna od najčešće izgovorenih riječi u polju digitalne komunikacije zadnjih nekoliko godina jest influencer. No što se točno pod tim misli? Pogledamo li definiciju, ona kaže: onaj koji vrši utjecaj, osoba koja inspirira ili navodi akcije drugih. Ako se malo odmaknemo od tehničkih definicija, možemo reći da su influenceri u suštini osobe koje imaju bogato iskustvo i praksu u nekom polju djelatnosti. Zbog toga ih prati iznimno velik broj ljudi, neusporedivo više u odnosu na većinu korisnika društvenih mreža. Iako su najpopularniji influenceri slavne osobe, često to znaju biti oni koji su svoju karijeru izgradili isključivo na digitalnim platformama. Postoji više razloga zašto je fenomen influencera zanimljiv za analizu. Kvaliteta samih informacija koje prenose, utjecaj na naše odluke pri kupovini ili definiranje stava o nekom društvenom problemu. Ovim prilogom želimo skrenuti pažnju na kvalitetu i vjerodostojnost informacija koje dijele influenceri. Ako netko ima 100.000 pratitelja, znači li to da je sadržaj kvalitetan, a informacije provjerene? Naravno da ne, ali kako to provjeriti i kako se prema tome postaviti? Koje su posljedice izloženosti takvom sadržaju i što se po tom pitanju može učiniti? Nije problem u slobodi govora. Svatko bi trebao imati pravo izraziti svoje mišljenje dok time otvoreno ne poziva na mržnju i diskriminaciju ili dok ne širi neistine koje mogu biti društveno opasne. Ono što može biti problematično je kako se pristupa temama i kako ih se obrađuje. I tu dolazimo do ključnog problema kada je riječ o utjecaju influencera na naše svakodnevne živote. Krenimo redom. Influenceri uglavnom nastupaju samostalno, kroz objave, video priloge ili podcaste. A ako i pozovu nekoga da s njima komentira, najčešće je riječ o osobama s kojima dijele iste stavove. Sljedeći problem je vjerodostojnost. Influenceri se često posvete temama u kojima nisu stručni. Slušati gejmera kako komentira video igre ili modnog vlogera novu liniju odjeće je jedna stvar. No sasvim je druga stvar kada ti isti krenu govoriti o rodnoj ravnopravnosti, rasizmu ili cjepivima. Još jedan problem vezan je za način ili stil prezentacije. Jezik kojim se influenceri služe često je osoban i emotivan. I to bi bilo ok kada se govori o osobnim iskustvima. Ali, kada se obrađuju teme koje nisu samo osobne, jezik bi trebao biti oslobođen snažnih emocija. Naime, snažne emocije nam otežavaju prosuđivanje valjanosti i pouzdanosti informacija. Pridodamo li tome i posebnu karizmu kojom odišu influenceri, riječ je o jakom utjecaju kojem se nije lako othrvati. O čemu onda treba voditi računa kada influenceri krenu šarati s temama i komentirati sve ono o čemu nisu stručni? Kao i kod drugih informacija na internetu, ne bi bilo loše provjeriti postoji li znanstvena perspektiva koja ukazuje na drugačiji zaključak, kao i što o toj temi kažu stručnjaci. Je li informacija prezentirana na nepristran način? Jesu li izneseni argumenti za i protiv? Ako to uspješno procijenimo, možemo nastaviti uživati u sadržajima zbog kojih influencere i pratimo. Ali naša priča o influencerima tu ne završava. Postoji još jedna perspektiva koja je jako važna, ali o tome ćemo više u sljedećem prilogu.